Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti. Iz Policijske uprave Brodsko-posavske jučer je stigla obavijest o još jednoj većoj zapljeni marihuane. Nasad indijske konoplje otkriven je na novogradiškom području, pri čemu je oduzeta 91 stabljika biljke. Osumnjičeni su policije otprije poznati, jedan čak više puta i kazneno prijavljivan. Očekuje ih kazna od 1 do 12 godina zatvora. Policijski službenici su temeljem naloga Županijskog suda pretražili dom i prostorije koje koriste 65-godišnjak i 55-godišnjak. Pritom su pronašli i oduzeli 91 stabljiku indijske konoplje. Dakle, indijsku konoplju su osumnjičeni proizvodili, posjedovali i namjeravali dakako dalje prodavati. Policijski službenici su osumnjičene uz kaznene prijave predali pritvorskom nadzorniku Policijske uprave Brodsko-posavske, a potom će ih predati u Općinsko državno odvjetništvo na dalje postupanje. Nakon što je u ponedjeljak milenijskom fotografijom ispred upravne zgrade Đuro Đaković montaža podsjetila na svoj 95. rođendan, jučer je milenijsku fotografiju na Korzu ponovno napravio vrsni hrvatski fotograf Šime Strikoman. Ovoga puta tema je bio Aleksandar Erman, hrvatski industrijalac i diplomat koji je zaslužan za osnivanje prve jugoslavenske tvornice vagona, strojeva i mostova 1921. godine. Ovo nije samo povijest, ovo je i budućnost, znači na mladima svijet ostaje i želi bismo sa ovim poslati i poruku da ta industrija postoji, da će i dalje biti i razvijat se. Kad se to sve posloži, bude dobra tema i kad se sve u kadru vidi, a evo i čak smo imali oblake koje smo ovako skoro kao nacrtali, tako da sam zadovoljna kako mi ovaj kadar izgleda. Svako dijete treba obitelj. Osnovna je to poruka bila i na jučerašnjem susretu udomitelja i djece smještene u udomiteljskim obiteljima. Susret je organiziran s ciljem senzibilizacije javnosti o potrebi većeg broja udomitelja. Naime, trenutno na našem području zadovoljena je samo 1/5 potreba za smještaj djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi. U nadležnosti Centra za socijalnu skrb Slavonski Brod trenutno je 37 djece u 18 obitelji. Na samom području zapravo nadležnosti Centra za socijalnu skrb Slavonski Brod ima 70 udomitelja, od čega je 19 udomitelja za djecu, i to je zaista jedan lijep broj i mislim da su oni uzor cijeloj državi i mislim da spadaju među najuspješnije centre koji provode udomiteljstvo. Mi trenutno imamo 37 djece, s tim da imamo preko 100 djece u institucijama i udomiteljskim obiteljima izvan Brodsko-posavske županije, i to je nešto s čim smo mi užasno nesretni. Mi bi voljeli da su nam bliže, da su u našoj županiji, u našim udomiteljskim obiteljima, tim bi se i stručni rad mogao ubrzati sa tim obiteljima. Nakon čak 95 godina i davne 1926. godine u Slavonskom Brodu održana je motociklistička utrka koja se bodovala za državno prvenstvo. Niti kiša koja je padala u oči i malo za vrijeme utrke nije utjecala na to da se održi 7. utrka za prvenstvo Hrvatske u motociklizmu u kategorijama brzinci, oldtimeri i skuteri. Domaćin i organizator ove utrke, motoklub Big Bike Racing, godinu dana čekao je na ovaj događaj koji se trebao održati još prije 365 dana, ali ga je COVID odgodio za kraj ovoga kolovoza. Ukupno je voženo 7 utrka, te su u njima nastupila 83 vozača iz 27 klubova u 4 kategorije. Članovi motokluba Big Bike Racing polučili su vrlo dobre rezultate. Tako je Davor Marinčić kod brzinaca u klasi 600 SST bio treći, dok je Nenad Jagodić u klasi 5 za oldtimere ciljem prošao drugi. Također kod oldtimera u klasi 10 Giovanni Šukurma zauzeo je 4. mjesto. Da, apsolutno. Već na treninzima smo imali od prvog treninga wet race, loše uvjete, i čak smo u jednom momentu direktor utrke odlučio da će prekiniti utrku na sat vremena kako bi pljusak stao i kako bi vodu maknili malo sa staze. Puno su nam pomogli vatrogasci i naši redari, suci također, tako da evo, utrka se nastavila, sada je nešto bolje, kiša ne pada i nadam se da ćemo do kraja utrke imati dobre rezultate bez padova.
Vrijeme će danas biti pretežno sunčano, ponajprije unutrašnjosti promjenjiva na oblaka, mjestimice i malo kiše ili poneki pljusak, osobito sredinom dana i poslje podne. Vjetar slab i umjeren, na udare mjestimice jak sjeverni i sjeverozapadni. Najviša temperatura zraka između 21 i 25 Celzijevih stupnjeva. To bi bilo sve za danas u vijestima. Ostanite uz program Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak dana. Doviđenja.